Nikola je jedno od 50-ak djece sa vrlo rijetkim genetskim bolestima u Republici Srpskoj. Njihovi roditelji nisu je mogli ni predvidjeti, ni spriječiti, a moglo se desiti bilo kome. Svako od njih je jedinstven, ali ne i drugačiji od nas. Baš kao i naša, njihova najveća potreba je da ne budu sami.